zlatni put, uspjeh koji je postigao i danas su uzor brojnim naraštajima. Zahvaljujemo svima koji Dražena ne zaboravljaju. A prenosimo sjećanje na Dražena i to trebate čuvati. Dakle, o Draženu zaista nema smisla više govoriti, jer vi sigurno znate to puno bolje. Svojoj državi, ne samo kroz sport, nego kroz sve druge društvene djelatnosti, to morate. Jer jedino na taj način ćete osigurati i svoju budućnost. Koga danas spominjemo ovdje i zbog kojeg smo tu nadahnjivao za to. Život ne ti kada da ne mladost biži, a nas srcu bliži. Dok nas naše kampane raj sad bude, od Boga batude. Oju si dobrotu, ostavi ja svima. Akademija Anđa Jelavić.